Kakva je ljubav ovoga svijeta? U svijetu se moraš dokazati, u svijetu vjeruješ ako si najbolji, ako si najljepši, ako si naj. Ako nisi, ispadaš iz igre, zgazimo te. Hoću li se uklopiti u društvo, hoću li biti prihvaćen, hoću li me ovaj ljubiti, hoću li se moći družiti s ovima, hoću li ostati sam. Ne znam s kojim svi strahovima se susrećete, ali i kad uđete u odnos, hoću li biti voljen u ovom odnosu, hoću li izdržati ovaj odnos, hoću li biti ostavljen. Ali njegova ljubav je jaka kao smrt. Sveta Tereza Avilska, njoj je otkrio gospodin i rekao je: stvorio bih čitav svijet ponovno, samo da čujem tvoje riječi, volim te. Volim te. Volim te. I sad zamislite koliko njega tvoja riječ volim te pokreće. I svakog dana tebe gleda, i kada mu se obratiš, i kada dolaziš pred njega, tebe gleda i kaže: zbog tebe se isplatilo. Sva muka i sve što je prošao, gleda u tebe i kaže: zbog tebe se isplatilo. Isus nije slomljeni čovjek na križu. Odvažno pristupajte prijestolju milosti. Dakle, on te želi čuti. On te želi slušati. Njega tvoj glas može pokrenuti da učini stvari. Dakle, stalo mu je do tebe. Zaslužuje moje vrijeme, moju pažnju, moju riječ. I želi biti sa mnom. On je tu.